Ja bih najradije taj novac koji dođe od poreza na nekretnine usmjerio za mlade u Republici Hrvatskoj da mogu stambeno se zbrinuti, da mogu doći do svoje nekretnine ili da mogu po povoljnijim cijenama iznajmljivati stanove ako nisu za kupnju stanova. Da, i mislim da će taj zakon u tom smjeru ići. Nismo ga dobili još cjeloviti zakon, nismo dobili u ruke ni saborski zastupnici. Kad dođe, vidit ćemo. A ovo što se tiče ovih općina koje se ne mogu samo financirati, to bi stvarno trebalo dobro razmisliti da te općine ili imaju smisla ili nemaju smisla ako ih se mora financirati iz poreza i da preživljavaju. Čemu su onda svrha? Oni sami sebi. Tako da, ali bit će o tome riječi vjerojatno i u Saboru, bit će o tome riječi svugdje, pa ćemo onda reći i stav Domovinskog pokreta. Evo, hvala lijepo.